se u Slavonskom Brodu na glazbeno folklornoj manifestaciji Brodsko kolo, najstarije smotre folklora u Hrvatskoj. S nama je glavni od organizatora, gospodin Perčević, inače i predsjednik FABA Slavonski Brod. Pa evo, ukratko, gospodine Perčević, da nam nešto kažete o samoj smotri folklora Brodsko kolo u Slavonskom Brodu. Evo, jako mi je drago i hvala lijepo što ste došli danas u Brod na programe najstarije smotre folklora u Hrvatskoj. Inače, folklorni ansambl Broda je glavni organizator svih programa ove značajne manifestacije. Ove godine se Brodsko kolo održava 49. puta po redu, a programi Brodskog kola traju tijekom cijele godine. Svake godine u Sikirevcima u siječnju zajedno sa Sikirevačkom poredovnicom započinjemo programe Brodskog kola i naravno kroz godinu se nastavljaju, a središnji dio programa je svake godine u svibnju, druga polovica svibnja i prva polovica mjeseca lipnja. Tako je to i ove godine. Pravi oni središnji programi su ovih dana, znači petak, subota i nedjelja, 7., 8. i 9. lipnja. Danas smo u smotri programu koji se zove Šokadio Sveti na glasu, a radi se o smotri izvornog folklora Brodsko-posavske županije. To je jedan program, mi znamo reći, po kojem je Brodsko kolo dobilo ime, prezime. To je jedan program po kojem je Brodsko kolo i postalo poznato, a to je jedan program koji ne miješamo ni sa jednim drugim programom. Smotra izvornog folklora Brodsko-posavske županije je zaseban i, rekao bih, nama najznačajniji program koji se evo održava u popodnevnim satima i u njemu sudjeluje ove godine 22 kulturno-umjetnička društva sa područja Brodsko-posavske županije koji njeguju isključivo izvorni folklor. To je program u kojem naša kulturno-umjetnička društva pokazuju svoja znanja i prikazuju bogatstvo tradicijskog folklora, tradicijskog oblačenja, običaja i tradicijskog življenja. Nastojimo da to zaživi i živi što duže i što kvalitetnije. Naravno, prije svega smo tu zahvalni kulturno-umjetničkim društvima i sposobnim voditeljima, stručnim koji to vode, ta kulturno-umjetnička društva, ali smo isto tako jako zahvalni i ljudima od struke kojih, hvala Bogu, imamo u našem gradu i koji nesebično nastoje svoja znanja i dobrotu prenositi na mlađe naraštaje. Tu prije svega mislim na profesora Zvonimira Toldija koji je i predsjednik programskog odbora smotre folklora Brodsko kolo. Planiramo poslije ovoga programa održati reviju Hrvatski narodni nošnji i izbor najljepše Hrvatice u narodnoj nošnji. Biće to program u kojemu sudjeluje čak 37 lijepih Hrvatica iz svih dijelova Hrvatske, iz Vojvodine, iz Bosne i Hercegovine. Sve su obučene u narodne nošnje svoga kraja. U programu će sudjelovati i 7 kulturno-umjetničkih društava koji nam dolaze iz različitih krajeva Hrvatske, a nisu baš uobičajeni sa svojim folklorom i često viđani na ovim prostorima. Naravno, ništa se ovo ne može desiti i izvesti bez postrojbe, povijesne postrojbe Hrvatski Sokol Osječko-baranjske županije koji su evo već jedno 14 godina suradnici Brodskog kola i redovno se pojavljuju u ovoj završnici programa. Svakako će Brodsko kolo i ove godine završiti jednim velikim brodskim kolom pravim ovdje u tvrđavi, kad će svi sudionici, naravno i mi posjetitelji, uhvatiti se u to zajedničko kolo, odigrati ga i zaključiti završne programe 49. Brodskog kola. Oh,
Međutim, 49. Brodsko kolo nije gotovo. Već 23. lipnja smo u malom slikovitom selu koji se zove Srednji Lipovac na području Nove Gradiške, odnosno općine Nova Kapela. Radi se o smotri pučkog crkvenog pjevanja. Ove godine smo odabrali Srednji Lipovac za domaćine i suorganizatore i siguran sam da će to biti vrlo interesantna lokacija za održavanje ovog programa, jer mnoga naša kulturno-umjetnička društva, naročito za istočnog dijela županije, uopće ne znaju gdje se nalazi Srednji Lipovac, stoga sam siguran da ćemo sa velikim interesom otići i posjetiti taj program. Svi programi Brodskog kola završavaju kao i svake godine u Donjim Andrijevcima prvi vikend u prosincu. Tako će to biti i ove godine, 7. prosinca ćemo u Donjim Andrijevcima održati smotru svirača na tamburi Samici, program koji smo nazvali "Oj Samice drvo Javorovo, ko te svirao nikad ne bolo". Zaključiti 49. Brodsko kolo i najaviti jubilarno 50. za sljedeću godinu. Thank you.